Nakon dvije godine pauze u Sapni je na prostoru mjesne zajednice Kraljevići ponovo organizovan prvomajski vašar. Ove godine zbog dana Ramazana vašar nije održan tradicionalno 1. maja, nego je prolongiran za 3. maj. Organizator, iako je do sada bilo vijeće mjesne zajednice Kraljevići, ove godine bilo je javno komunalno preduzeće Sapna. Posjetilaca vašara bilo je iz cijele sjeveroistočne Bosne, ali mnogo šire. Zbog poklapanja sa danima Ramazanskog bajrama na vašaru je bilo i dosta Bosanaca i Hercegovaca sa privremenim radom i boravkom u inostranstvu. Trgovci su poprilično zadovoljni, kako posjetom, tako i prodajom, a čini nam se da su ipak najbolje prošli vlasnici zabavnog parka. Cijene za jednu vožnju na dječjem Lingišpiru kretale su se od 2 do 3 konvertibilne marke, cijena privatnih parking mjesta bila je i do 5 konvertibilnih maraka. Uobičajeno prvomajski vašar nije mogao proći bez malonogometnog turnira koji uvijek privuče veliki broj ekipa. Kako je to sve izgledalo, pogledajte u nastavku. Prvi put sam ja ovdje, inače brat dolazi više godina, posjećujemo vašar, vašar je izuzetno dobar. Poslije ove korone baš je danas malo više posjećenost, kako je sad malo i besparica, malo je, ali fine svite ima. Što prodajete danas? Pa danas imam našu asortimanu, našu domaću, znači ove proizvode slatkiše, tahan halvu, bijelu halvu, rad lokume, razne lizalice i raznovrstvo voće i povrće. Kako išlo? Pa išlo da smaša. Kažete, besparica je? Pa dobro, išlo ono malo, nije bio loše. Je li bolje danas ili prije koroni? Pa bolje prije koroni, ali korona ova dala svoje... Ali i ovo nedostajalo, jel tako? Pa jes, malo je svijet, malo je požel, zaželio se toga. Ništa, hvala vam, sretno. Hvala, svako dobro. Dobro je, tato, super je bio danas maša. Pa zaželio se vjerovatno naravno malo i druženje i okupljanja. Pa jeste, jeste, upravo si, pošto je korona puno dvije godine nije bilo, naravno se zaželio da, što kaže, da malo izađa, se druži sa prijateljima ko koga nije vidio dvije godine, ali super, hvala Bogu, dobro je. Kao redar, je bilo kakvih problema, ne daj Bože? Pa nije, hvala Bogu, bilo je sve u redu, da, hvala Bogu, dobro je. Pa kako, super, prelijepo. Pošto je korona bila, nismo mogli, ali dobro je sad. Imao narode iz dijaspore, je došlo? Yes. Potreflo su i bajramski dan i sa 1. majem. Sve. Maša. Bez alkohola, bez svega, pa, dobro je bilo. Razumljivo. Ja. Razumljivo. Ništa, sastiću, sve najbolje.